Vila zida grad. Grad gradila bijela vila, ni na nebu ni na zemlji, no na granu od oblaka. Na grad gradi troje vrata, jedna vrata sva od zlata, druga vrata od bisera, treća vrata od škerleta. Što su vrata suha zlata, na njih vila sina ženi. Što su vrata od bisera, na njih vila kćer udava. Što su vrata od škerleta, na njih vila sama sjedi. Sama sjedi, pogleduje, gdje se munja s gromom igra. Mila sestra su dva brata, a nevjesta s dva djevera. Munja groma nadigrala, mila sestra oba brata, a nevjesta dva djevera.